Hvala lijepa. Kolegice i kolege, sve je više izbjeglica iz Ukrajine u Hrvatskoj i svakim danom čujemo kako su se naši građani jako angažirali, praktički otvorili su vrata svojih domova, tim ljudima pružuju im svu potrebnu pomoć, od smještaja do svih ostalih potreba. Za pozdraviti je što se država uključila, što želi pomoći svima njima, djeci, da mogu ići u škole, u vrtiće, odraslima zaposlenje. I za dobru volju, empatiju, humanizam, solidarnost, apsolutna pohvala, za nastojanje da se traumatizirane žene, djeca, da ih se pokuša što je moguće bezbolnije uključiti u društvo, apsolutna pohvala. No, praksa više puta nije isto što i teorija. U praksi dolazimo do jednog problema, nemamo dovoljno dobro razrađen sustav. Ratne strahote u Ukrajini, udaljenost od obitelji, ne znajući da li su živi oni koji su ostali, zatim težak naporan put, neizvjesnost, strah, šok, dolazak u nepoznatu, novu sredinu, novi jezik, novi mentalitet i nakon toga uključivanje u to novo društvo je nešto što je u mnogo normalnim okolnostima veoma složeni proces. U praksi prvi problem koji se pojavljuje je nedovoljan broj stručnih ljudi s poznavanjem potrebnog jezika. I to najprije za rad s djecom predškolske i školske dobi kao najosjetljivijim skupinama u društvu. Dobivamo informacije s terena od ljudi koji su primali obitelji iz Ukrajine u svoje domove da djeca i nakon onih trauma u svojoj domovini sad se boje ići u školu zbog jezične barijere. Tu svakako treba pohvaliti sve one hrvatske učitelje, odgojitelje, odgajateljice koji se trude, pokušavaju na sve načine tu djecu uključiti u nastavu ili u predškolske aktivnosti. Neki stvarno daju sve od sebe, ali njima isto također veoma teško zbog jezične barijere. Zaista se radi o velikim problemima za koje treba što hitnije pronaći rješenje, jer pitanje je koliko će još ljudi iz Ukrajine dolaziti i koliko njih će naravno ovdje ostati. Život je nepredvidiv. Osim toga, s terena se dobivaju informacije kako jako malo prevoditelja je kod onog prvog kontakta, kada ljudi tek stignu iz Ukrajine u Hrvatsku, jer netko im treba i neke stručne stvari objasniti, a to može jedina osoba koja priča naravno njihov jezik ili jezik koji razumiju, a prevoditelja je zaista veoma malo. Tako se zna dogoditi da iscrpljeni ljudi čekaju u redovima dok se svakom ponaosob pokuša objasniti neke osnovne informacije o zemlji u kojoj su došli. S druge strane, možemo samo zamisliti kako izgleda na kraju dana iscrpljeni prevoditelj. I ne govorim to naravno da bi neko kritizirao, već kako bi upozorio na probleme koji se događaju. Stvari se svakim danom naravno i mijenjaju, jako dinamično je i da se pokuša i da svi zajedno pokušamo pronaći rješenje i damo doprinos u tome. Da se zapravo uspostavi sustav koji će biti brz i efikasan, ali to bi trebalo tada aktivirati sve raspoložive kadrovske resurse. Ja ne znam da li se može doći do tih podataka, da li postoji baza zaposlenih, udanih, oženjenih građanki građana Ukrajine u Republici Hrvatskoj, zatim studenata ukrajinistike ili onih na studentskim razmjenama itd. Dakle, svih onih koji mogu pomoći u ovom trenutku. Ovo je praktički jedna nova izvanredna situacija, ona zahtijeva naravno izvanredno rukovođenje sustavom gdje se u svakom trenutku mora znati tko je, što je i gdje je na raspolaganju. Ne da sustav ovisi djelomično ili jednim dobrim dijelom samo o humanosti, angažmanu i dobroj volji pojedinaca. I još jedna stvar koju su javile su mi se iz Istri neke humanitarne udruge koje isto tako prikupljaju novčanu pomoć, ali pomoć u hrani, higijenskim potrepštinama, lijekovima, voze prikupljenu pomoć na granice s Ukrajinom, a osim naravno što moraju plaćati gorivo i to sve ok, ali da li nekako se može riješiti problem cestarina, što svakako nije mali izdatak, bar na onaj dio gdje može država reagirati. Zato bi apelirao na nadležne da se nađe sluha, da se pokuša naći rješenje, da ih se bar oslobodi troškova plaćanja cestarine koji nisu zanemarivi, pogotovo zato što te udruge pokazuju humanost, pomažu potrebitima. Naravno, da se izbjegne zlouporaba, jer je uvijek moguća, ali se to sustavnim pristupom i kontrolom može postići. Hvala lijepo.